doći isto tako jedan odličan umjetnik iz Barcelone sa čak dvije isto tako predstave. Dakle, građani će ga moći vidjeti u jednoj predstavi koja je, ajmo reći, više cirkuskog karaktera, statična, događa se na jednoj poziciji, dok u drugoj on je obučen u jedan vrlo šareni kostim. Predstava se zove Wall of World i on hoda zapravo okolo po trgovim i ulicama i na taj način privlači pažnju i diže raspoloženje u javnosti. Ja bih za kraj rekao sljedeće. Evo ga, 28. festival je pred nama, od 30.5. do 2.6. Cijeli centar Zagreba bit će jedna velika pozornica. Imamo 8, možda čak i 9 pozornica. To su Cvjetni trg, Bogovićeva i Gajeva ulica, to je Zrinjevac, Tkalčićeva ulica, Trg bana Jelačića i Europski trg. Dakle, na svim ovim lokacijama građani će u ova 4 dana moći susretati oko 500 različitih performera. Imat ćemo samo u likovnom programu oko 150 sudionika. U plesnom programu također imamo plesne večeri, Pajo ih je ranije spomenuo, salsa, bačata i swing. One će se održavati na Zrinjevcu iza pola 9 na večer do 11. Imat ćemo također jako puno performerskih nastupa u danu 40-ak. Dakle, čak 40-ak predstava u jednom danu, što je zaista sjajan podatak, jer to znači da ćete s jedne predstave na Cvjetnom moći prošetati i već na kraju Gajeve ili uglu Gajeve Bogoveće pogledati drugu predstavu, pa na Zrinjevcu treću i tako provesti jedan lijepi dan sa društvu i s obitelji. Oko 500 sati programa imamo. Ponovno planiramo otvoriti u petak 31.5. na Trgu bana Jelačića s utrkom Smetlara. Dakle, tradicionalna jedna manifestacija gdje našim dečkima koji čiste grad dajemo jednu trenutak pažnje i na drugi način ih malo upoznajemo, što je vrlo važno. I imat ćemo također pastelizaciju pločnika, 15. godinu za redom. Dakle, 100 umjetnika će oslikavati pločnik na sjeverozapadnoj šetnici parka Zrinjevac. Imat ćemo dalje čak jednog performera koji je godine provodio u Cirkus de Soleil, dolazi nam iz Mađarske. Prvi put imamo performera koji dolazi iz Tajvana, dakle iz vrlo udaljene zemlje. Imamo iz Južne Amerike nekoliko zemalja i performera koji nam dolazi. Tako da program će biti zaista za svakoga gotovo od 0 do 24. Zborovi od 4 do 94. Zborovi od 4, tako, evo ga. Vito me, hvala Vito. Vito vodi inače mališane, znači dječje zborove, ali i zborove Iblirovci 77+. Dakle, naši dragi sugrađani iz doma umirovljenika Ibler, na Iblerovom trgu, imaju 70+ godina i dolaze i lijepo će nam pjevati u subotu oko podneva. Znači, 1.6. je cjelokupni program. Ponosan da je to 28. Cest is the best. Predstavit ću i glazbeni program. Znači, ponosan sam što je to 28. Cest is the best. On je prvi ulični zagrebački festival, najdugovečniji i nadam se da će trajati dugo nakon što ja odem u penziju, recimo, ili tako nešto. Lijepo je da se sve više se ta ulična kultura, umjetnost na ulici prezentira, pojavljuje kroz različite oblike, kroz slikarstvo, kroz glazbu, kroz kazališne predstave, a specifičnost Cest is the best je ta što ima tu performersku scenu koja je prisutna svugdje u svijetu i kultno je to, znači to su pravi umjetnici koji su se odlučili za tu van institucionalnu prikazivanje i oni gaje te svoje predstave i sve ono što treba, a mi ih evo ugošćujemo, pozivamo u Zagreb kako bi se oni tu prezentirali i kako bi naši ljudi vidjeli šta se sve može na cesti, kako se to izvodi i sve to što ide uz tu priču. Dragi prijatelji festivala Cest is the best, dobrodošli. Ima 3 minuta ne pričam samo malo hrvatski. Mogu pričati
da drago mi je da Talijanski institut za kulturu u Zagrebu sudjeljuje na festivalu s predstavom Marka Borghettija i Tobiasa Cirkusa na pozivom Equilibrium Tremens. Nama je drago da i slovenska umjetnost da je prisutna u Zagrebu, budući da se radi o dvije zemlje koje su susjedne zemlje i onako kultura teče i bez veleposlanstava, ali kad smo uključeni, ne znam, drago mi je da to možemo podržati, da slovenske umjetnike možemo i preporučiti i dovesti u Zagreb i u cijelu Hrvatsku.